I u Srebrenici se pripremaju za izbore i već se pojavljuju prvi ozbiljni problemi. Poziv za registraciju birača iz inozemstva bio je pun pogodak. Međutim, svaki pokušaj da Bošnjaci utječu na biranje onih koji će ih predstavljati za bolji ambijent nastoje osujetiti neke druge snage. Neko je naime Bošnjake iz Srebrenice koji su se prijavili da glasaju prijavio da glasaju putem pošte u Srbiji. Ovo ne može biti slučajno niti greška. Ko, zašto, kako ostaje na ciku istražnim organima da utvrde i odgovorni procesuiraju. Riječ je o zloupotrebi, krađi ličnih podataka, a njihovi podaci korišteni su za registraciju lažnih glasača poštom iz Srbije. Alija Salihović se iz Francuske registrovao za glasanje putem pošte. Međutim, nakon provjere statusa piše da će Salihović glasati iz Srbije. On se, kada je uvidio ovu nepravilnost, obratio inicijativi Moja adresa Srebrenica, iz koje kažu da ovo nije izolovan primjer. Riječ je o desecima takvih slučajeva. Ljudi su zloupotrebljeni. Iz inicijative Moja adresa Srebrenica pozvali su CIK i Ministarstvo civilnih poslova da provjeri biračke spiskove, jer kako kažu, na spisku se nalazi veliki broj umrlih osoba. Prema podacima redovnog biračkog spiska u Srebrenici ima više od 550 osoba koje imaju više od 80 godina, a među njima su i one starije od 100. Tom provjerom smo uvidjeli da je neko zloupotrijebio te lične dokumente i Bošnjake iz Srebrenice je prijavio da glasaju u Srbiji. Dokumente su dostavili CIK-u, tužilaštvu, SIP i OSCE-u. Iz inicijative ih pozivaju da spriječe izborne prevare i da izborni proces dovedu u legitimne zakonske okvire. U suprotnom će izborni proces biti doveden u pitanje. Na nama je da pozovemo sve one birače, kako sa redovnih biračkih spiskova, tako i sa ovih spiskova glasanje poštom, da sami izvrše svoju provjeru i kada utvrdi nepravilnost, da tu nepravilnost prijavi CIK-u. Zajednički kandidat za načelnika općine Srebrenica probosanskih stranaka Alija Tabaković kaže da se istražni organi CIK moraju zabaviti ovim problemom. Naše informacije govore ka tome da oni imaju tijesnu saradnju sa srpskim prijedlogom kandidata za načelnika gospodinom Mladenom Grujičićem. Riječ je o osobama koje žive ili su živjele u Srbiji. Srbija nema obavezu slati podatke o umrlim u matične urede u Bosnu i Hercegovinu. Takvih slučajeva ima širom Bosne i Hercegovine i država treba postupiti u skladu s obavezama koje ima. Ovi ljudi imaju dokumente Bosne i Hercegovine i trajne lične karte, tako da kada umru, ukoliko niko ne javi matičnom uredu u Bosni i Hercegovini, oni mogu biti 200 godina na biračkom spisku. Po ovom sistemu takva osoba nikada neće biti izbrisana s biračkog spiska i uvijek će neko moći prijaviti za glasanje putem pošte. Koliko je do sada bilo pronevjera, koliko je do sada umrlih glasalo iz Srbije za načelnika u Srebrenici, nije i najvjerovatnije nikada neće biti otkriveno. Napadi na Bošnjake i susjedne, kako neki državnici vole reći, prijateljske Srbije ne prestaju, samo mijenjaju oblike.